A drugo mjesto naše ljestvice top 5 tračeva ove sedmice je Vesna Zmijanac. Da svaka priča ima dvije strane, najbolje svjedoči primjer Vesne Zmijanac. Naime, ona je donedavno pričala da je oko 20 kg skinula na jednoj beogradskoj klinici i to je tad potkrijepilo fotografijama. Međutim, svi oni koji su vidjeli i koji će tek vidjeti fotografije koje je napravio svjetlo paparac prije nekoliko dana na moru, uvjerit će se u to da Vesna uopšte nije smršala, nego da je sve u stvari stvar magičnog photoshopa Dejana Maličevića. Da li je Nina Morić ponovo sa Fabricijom? Tu mi je došao do podataka da se Nina Morić trenutno odmara na otoku Ljubavi, Kapriju, u društvu svog supruga Fabricija Korone, koji je inače kriminalac. Ono što je jako interesantno jeste da je Nina izjavljivala da se ne misli pomiriti s njim.